Ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Naš narod, braćo i sestre, kao kršten narod, pored mnogo toga što ima, što voli, što cijeni, što ga čini po mnogo čemu neobičnim, ima kao najveću vrijednost crkvu svoju i kroz nju Boga svog. I toga nema u nekakvom paketu vjerovanja da ima nešto gore, da može biti da ima nešto desno i lijevo, nego ga ima kao Oca. I Ocem ga i naziva, kao Ocu mu se i moli, i kao prema Ocu gradi svoj život, ako ga gradi i ako ga živi. Jer bez Oca našega koji je na nebesima, nama nikad života ni na zemlji nije bio. A dok god smo ga imali, a vazda ga imamo jer je besmrtan, i kad zemlju imali nismo, nebesima smo disali, živjeli i radovali se. Vi to znate, u onom dugom, vrlo dugom periodu ropstva, samo nam je, kako kaže vladika Nikolaj, sa nebesa svjetlost dolazila. Zemlja je bila pritegnuta gustom tamom, velikim i teškim nevoljama u doba velikog i mučnog ropstva, ali nebesa se nikad zatvorila nisu, jer ih nije čovjek ni otvorio, nego Bog Otac, nisposlavši nam svojega jedinorodnoga Sina sa nebesa na zemlju, da zemlja vazda kroz crkvu bude povezana sa nebesima i da vazda imamo taj svježi vazduh, tu nebesku milinu koja nas hrani, ukrepljuje, snaži, miluje i voli. Pa smo onda sasvim spontano, svi, proiznijeli onaj čudesni, za mnoge i do danas nejasan kosovski zavjet, posebno nejasan onima koji su se vezali za zemlju, pa se otimaju za brst sa skakavcima i miševima, glodarima i gmizavcima. A naš narod, braćo i sestre, iznjedrio je taj čudesni zavjet sa nebesima, kosovski zavjet, u kome se vrlo sažeto, ali vrlo jasno kaže da je zemaljsko zamalena carstvo, a nebesko vavijek i dovijek. Otkud mi znamo za to carstvo? Obratite pažnju i danas, mnogi ga ignorišu, mnogi ga preziru. Mnogi one koji se zanimaju za to carstvo smatraju ludi, poremećeni, neozbiljnim i neodgovornim prema životu. A nebesko carstvo, braći i sestre, je sušta realnost. I mi ne bi ni znali za njega da carev sin, Gospod naš Isus Hristos, nije si išao sa nebesa i u čudesnoj tajni očovječenja, postavši jedan od nas, da nas više niko nikad prevario ne bi, utvrdivši našu ljudsku prirodu na nepokolebljivom temelju božanstva, te postade moćna i smrt je probala, zube je slomila, grijeh nikakve vlasti nad njom više nema i sami đavoli joj se pokoravaju. U ličnosti Gospoda našeg Isusa Hrista,
I on nam je otkrio da je naša otadžbina na nebesima, da imamo Oca koji nas silno ljubi. I tu ljubav je, braćo i sestre, potvrdio. Znao kako smo mi grijehom pali. Znao kako nas je grijeh pomračio i izopačio. Pa da smo slabi da povjerujemo. Da smo kolebljivi, prevrtljivi, strašljivi, grijehom traumirani. I onda je to svoje svjedočenje dao u gotovo maksimalnom izrazu, nisposlavši svojega jedinorodnoga sina, da bude jedan od nas po svemu kao mi i da izlije svoju krv za nas. Njome da nas iskupi od robovanja velikom grehovnom dugu i da nas zauvijek oslobodi da budemo slobodna djeca Božija, okrenuta iz vremena ka vječnosti, sa zemlje ka nebesima, od smrti ka životu, od tame ka svjetlosti. I sve nam je to otkrio. I otkrivši, otključavši nebesa, okusivši smrt za nas prije nas, pa onda i vaskrsnuvši za nas, a prije nas vaznese se na nebesa, sjede Bogu s desne strane u ljudskoj prirodi i čeka nas, govoreći, ajmo, sve je gotovo, sve sam uredio, evo i Duha Svetoga, hop, hop, evo crkve, sve je organizovano, ajmo polako s anđelima i s mirom da koračamo ka nebesima. Jedan od velikih svetitelja naše crkve, Grigorije Palama, ime koje možda vama nešto i ne znači, ali veliko na nebesima, posebno se vezuje za praznik preobraženja, jer praznik preobraženja je okeanska dubina i ne zaranja se lako u njega, on je jedan koji je Duhom Svetim najdublje zaranio. I toliko za života svoje biće zakvasio nebeskim kvasem da na dan kad je umirao, neposredno prije nego što će predati dušu svoju Gospodu, on je izgovorio ove riječi, braćo i sestre, izražavajući čežnju svojega bića, moćno prolazeći kroz dveri smrti, pun života i spreman za nebesa. Pa je ostalo zapisano u njegovom žitiju kad je umirao da je izgovarao ove riječi. Ka nebesima, ka nebesima, i tako je i umro. Tačnije ušao u besmrtnost nebeskoga carstva. Za života, već se ozbiljno pripremajući, živeći u crkvi Hristovoj, kao kršten, kao miropomazan i kao pričešće. Ovaj praznik, evo samo sažeto, ne bi da vas opterećujemo, liturgija je uzela dobru energiju kroz vašu pažnju koju ste prinijeli danas u ovaj sveti dan, ali je jako bitno da se dotaknemo ovih neuralgičnih tačaka praznika. Ovaj praznik, a to je, braćo i sese, naš praznik, preobraženje, vjerovao, ne vjerovao, ono je tu, 19. august, ide kao sječivo i sječe vrijeme. Ne može niko da ga pokoleba. Poštovao ti i ne poštovao, bavio se temom praznika ili ne, 19. august je preobraženje. O preobraženju, na preobraženje, po preobraženju, dakle jedna fiksna, stabilna vrijednost koja je vječnog porijekla i vrijemena, možda je pomjera kao što pomjera sitne, čisto ljudske građevine i one slabašne šatore ili aluminijumske i silikonske piramide i solitere. Ovaj praznik nam otkriva, crkva stoji iza toga, dakle, ne laže,
nego stoji iza toga i otkriva. Da možemo, braćo i sestre, samo ako hoćemo, i samo od njega, Gospoda našeg Isusa Hrista, pjevali smo danas umjesto tri svete pjesme Jelicivo Hrista. Vi koji se u Hrista krstiste, a mi smo svi ovdje kršteni, u Hrista se obukoste. Dakle, u svjetlosnu odjeću, mi smo djeca svjetlosti. I samo ako hoćemo, mi od njega, a evo za koji trenutak vi ćete to i da primite pristupajući svetoj čaši. Iskreno, u svo poštovanje naših otaca, mada je tu došlo malo do pomjerene liturgijske strukture, ali bilo kako bilo, vi ćete se ipak pričestiti, slava Bogu, mada liturgijski čin nalaže da to bude u jednom drugom trenutku, no, bilo kako bilo, čaša je tu, puna je svjetlosti, a mi svjetlosti ištemo. Pa ćete prići i pričestiti se i primit ćete svjetlost. Primit ćete tijelo i krv koji su puni svjetlosti. A na današnji praznik, na gori Tavoru, Gospod se, kao čovjek, pazite, noseći ljudsku prirodu, preobrazio pred trojicom svojih učenika, za početak samo pred trojicom, a evo danas pred svima nama otkriva tu tajnu. Ispustivši samo jedan zrak svojega božanstva, pazite, otkrivši da njegova ljudska priroda nosi božansku silu u sebi. A nosi je, braćo i sestre, molim vas obratite pažnju, jako je to važno, nosi je da bismo je mi primili, da bi je svima nama dao. I mi smo je primili, ali to bi već tražilo malo dužu priču, primili smo tu svjetlost kad smo se krstili, jer izvorni naziv za krštenje je prosvećenje, to je primanje svjetlosti u tajni krštenja. Postaješ svjetlonosac, ali to nije svjetlost kao da se nakačiš na nekakvi izvor energije, pa svijetliš htio ili ne htio, ne, ona je u tebi i svijetli po mjeri tvojeg opštenja sa njim, po mjeri tvoje vjere u njega, po mjeri, važno, važno, jer se Otac javio na Tavoru, Otac nebeski, glasu, molim vas, ovo je Sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji, njega da slušate. Dakle, mi po mjeri poslušnosti njegovom Sinu, to jest njegovoj crkvi, po mjeri vjere, po mjeri nade, po mjeri ljubavi, po mjeri molitve, tu svjetlost, znate, puštamo da dejstvuje u nama. Svi je vi, braći i sestre, imate u sebi. Samo treba da poboljšamo svoj odnos prema Hristu. I samo još ovoliko, molim vas, ima jedan praktični način kako. Često izgovarajući i prizivajući njegovo ime, Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me, to možeš kad god hoćeš, gdje god hoćeš. U crkvu dolazimo s vremena na vrijeme, moglo bi to mnogo bolje, mnogo češće, sad je kako, a može biti bolje, ali da ga prizoveš, možeš kad god hoćeš. I sveti oci kažu da je to jedan od najboljih i najbržih načina da se ta svjetlost razgori u nam. Te i mi, braćo i sestre, oslonimo se na veliko iskustvo crkve. Naviknimo se da češće prizivamo to čudesno ime koje u sebi rizniči ogromnu silu i snagu. Ime koje je našem biću najbliže, bliže od našeg sopstvenog imena. To je naše prvo ime, Hrišćanin, Hristo imeniti. Onda pomalo, Gospode Isuse Hriste, pomiluj me, evo ovdje vi radite zemljoradnja, poljoprivreda, stočarstvo, uvijek to nije, hram je tamo gdje je molitva, tvoja njiva je hram, dom je hram, tvoj život da pretvorimo u molitveno jedno kretanje i vjerujte, nećete dugo čekati, osjetit ćete tihu, ali vrlo osjetnu promjenu unutar vašega srca, kako su misli svjetlije, volja krepkija,
srce mirnije i zdravije u ljubavi. I onda lijepo dođemo pa se pričestimo i ljepota Božja. Onda nam postane jasan kosovski zavjet. Vi stvarno, ovo zemaljsko u redu, ali je zamalena, ali ovo nebesko je vječno i besmrtno. I slava ti Bože oče što nam ga otvori, šaljući nam Tvojega jedinorodnoga Sine da nas podsjeti i Duha Svetoga da nas nadahnjuje i jedra puni, te da se krećemo naviše, pa i mi sa Svetim Grigorijem, još za života pa i u dan našeg upokojenja moramo i mi taj dug odužiti prirodi, ali da umiremo sa besmrtnim vapajem ka nebesima, ka nebesima. Bogu našem neka je slava na vama, Boži blagoslov, da počiva i danas i u sve dane vašeg života. Amin Bože daj.